Zbog dostupnosti i mogućnosti novih tehnologija živimo u vremenu u kojem je napraviti vlastitu aplikaciju ili vlastitog robota postalo samo pitanje mašte i vještine. Kako bi upravo to potaknula, Europska komisija zadnji tjedan u studenom proglasila Europskim tjednom programiranja. Odaziv je u Hrvatskoj bio iznad očekivanja. Gordana Lovrečić. Oni ne zaziru od novih tehnologija, s njima rastu. U Čakovečkoj prvoj osnovnoj gotovo da i nema đaka koji ne polazi izborni predmet informatike, a mnogi se odvaže i programirati. Logika, matematika, fizika. Mene jako zanima to o kompjuterima i kako se rade igrice. A to mi počelo zanimati dok sam počela igrati igrice i dok odrastem bih htjela zapravo raditi igrice v 3D i tako. Naučila sam se dosta toga na informatiki, učiteljica nam je pol toga objasnila. Rekla nam je na YouTube-u na kojim stranicama možemo pronaći ako nas još nekaj zanima, a i teško baš i nije nekaj preveć. I oni su popularizirali taj čarobni svijet tijekom Europskog tjedna programiranja. Inicijativi se odazvalo više od 40 ustanova, te više od 3000 sudionika u Hrvatskoj. Time smo pretekli sve europske zemlje osim Irske. Imamo jako puno učenika, bivših učenika koji su uspjeli, koji rade u Facebooku, u Googleu i tako dalje. Zapravo Hrvatska je tradicionalno već na vrhu u informatičkom svijetu. Mi stalno dobivamo nagrade sa različitih natjecanja širom svijeta. A najbolje među njima želi klaster koji u Međimurskom tehnološko-inovacijskom centru okuplja 10 informatičkih poduzeća. Prepoznati ICT sektor kao sektor budućnosti, međutim ja smatram da moramo još puno raditi na prvenstveno edukaciji kvalitetnih kadrova. Poduzeća su primijetila da s fakulteta i sa veleučilišta dolaze ljudi sa teoretskim znanjem, ali manjka im jako puno praktičnog znanja. Ono što mi pokušavamo kroz naše aktivnosti je povezivati studente i privatni sektor, da onda oni kroz nekakve konkretne stvari, dakle rad na projektima, upoznavanje s tehnologijama, edukacijom, se što lakše i kvalitetnije uključe u tu industriju. Ima puno rada i puno posla i potrebna je velika ustrajnost i rješavanje mnogih prepreka i zadataka na sustavan način da biste postigli i došli do nekakvih zadovoljavajućih rješenja. Studij računarstva na Međimurskom veleučilištu ove godine upisalo 60 studenata. Primarno zbog toga jer me zanima, jer mi je zanimljivo i jer se želim tim baviti. Nadam se najboljem jer kažu da programeri lako nalaze posao, da je traženo zanimanje. Predviđa se da će u Europskoj uniji za 2 godine nedostajati oko 900.000 ICT stručnjaka. Prilika je to koju treba iskoristiti.